Perkovića otpratiti do njemačke ambasade, pošto za njega postoji taj europski uhidbeni nalog, međutim nismo ga zatekli na njegovoj adresi. Njega je jučer policija ispratila u nepoznatom smjeru između 2 i 3 sata u nekakvoj koloni. Evo, pročitao bi ovaj proglas. Josip Perković je nevažan u cijeloj ovoj priči, ali je simbol onoga što se na zapadu zove ilustracija, a kod nas se treba nazvati detuđmanizacija. On je simbol vremena o kojem bi se moglo postavljati predsjednike država, a mi smo svi njegovi taoci. Perković je simbol HDZ-ovske kriminalne privatizacije. On je simbol Tuđmanove fiks ideje o pripajanju dijelova Bosne. On je simbol svega onoga kriminalnoga od 80-ih do dana današnjega, jer kao što možete vidjeti, njega će i država skloniti i sakriti i štititi do posljednje sekunde i dok ne iscrpe sve opcije. Zato smo i došli pokazati cijeli apsurd ove zemlje koja počiva na takozvanim Tuđmanovim temeljima. A ti su temelji toliko pokvareni, koruptivni, kriminalni da ćemo svi mi još godinama osjećati posljedice te kriminalno-zločinačke politike. Upravo zbog toga Perković treba biti suđen i osuđen, ali on nije jedini jer je cijela država premržena kriminalom, a toga ćemo se moći riješiti samo jedino provođenjem temeljite detuđmanizacije naše zemlje. Može jedno pitanje? Da. Da je, na primjer, sad Perković bio kući i da ste uspjeli u onome što ste nam radili, bi to bilo neko građansko uhićenje? Pa građansko uhićenje kao takvo ne postoji u našem pravu i to bi na neki način bilo protupravo. Mi bi ga pitali da ga prepratimo do njemačke ambasade, ništa drugo. Kao voljno? Voljno, da. Dobro, i što sad kad ga nismo našli? Pa mi ćemo ga i dalje očekivati i tražiti na ulicama i ukoliko ga sretnemo, razgovarat ćemo sa njim da vidimo koja je bila njegova uloga u stvari u cjelokupnoj privatizaciji i koruptivnim radnjama koje je radio ne samo kao predsjednik naše tajne službe, nego, evo navest ću jedan primjer. On je 86. kao šef službe državne bezbjednosti prvo dao Franji Tuđmanu pasoš, putovnicu, da može ići putovati van. Zašto to nije recimo dobio Vlado Gotovac ili neki naši drugi političari? Isto tako se postavlja pitanje koja je njegova uloga u osnivanju HDZ-a gdje je organizirao pravu skupštinu u barakama na Jarunu, dok je Savka, oba dva brata Veselica i ostali Budiša čekali ispred hotela Internacional. Pitali bi ga isto tako koja je njegova uloga bila u Kerestincu gdje je premlaćivao ljude. Ima tu puno stvari, mislim. Evo. Na kraju bi isto tako pozvao sve hrvatske građane da ukoliko vide Josipa Perkovića na ulici, da ga slobodno pitaju sve te stvari i da ga pitaju da li je voljan sa njima otići do njemačke ambasade, da mu tamo sude, pošto mi kao država to nismo sposobni i nismo u stanju napraviti. To moraju za nas očigledno napraviti Njemci. Eto, makar napraviti tu djelomičnu detuđmanizaciju.